Vraćamo se domaćim aktuelnostima. Blok otvaramo izvještajem sa današnjeg zasjedanja Općinskog vijeća Cazin. Iako je bio utvrđen na sjednici kolegija Općinskog vijeća 21. aprila, dnevni red današnje 37. sjednice Općinskog vijeća bio je povod za jednosadnu raspravu vijećnika na samom početku sjednice. Kako je bilo predviđeno, tema sjednice bio je prijedlog statuta općine Cazin. Otvarajući sjednicu, predsjedavajući vijeća Rifet Hozanović izvijestio je 28 prisutnih vijećnika o dopisu Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine o prigovoru kojeg su uložile 3 parlamentarne stranke na odluku Općinskog vijeća o imenovanju Općinske izborne komisije, a o čemu bi se vijećnici trebali izjasniti. U pomenutom dopisu stoji da je Centralna izborna komisija 18. februara ove godine zaprimila prigovor od strane kluba vijećnika SDA stranke za BiH i SDP-a koji se odnosi na odluku Općinskog vijeća o imenovanju Općinske izborne komisije. Pomenute 3 parlamentarne grupe, SDA, SDP i stranka za BiH, prigovor su uputile kako navode u cilju otklanjanja sumnji u moguće nepravilnosti i nezakonitosti i sprječavanja mogućeg utjecaja odgovornih općinskih organa na rad Općinske izborne komisije, jer su 4 kandidata iz reda ASDA. Navedeni prigovor je od strane CIK-a dostavljen Općinskom vijeću 28. februara na nadležnost i dalje postupanje. Centralna izborna komisija je 1. aprila ponovo zaprimila prigovor na izmjene i dopune odluke Općinskog vijeća Cazin o imenovanju Općinske izborne komisije od 27. marta, zbog čega je potrebno da u roku od 10 dana Općinsko vijeće Cazin postupi po navedenim prigovorima i obavijesti Centralnu izbornu komisiju. Kako je ovaj akt CIK-a stigao još 21. aprila, vijećnici stranke Demokratske akcije negodovali su zbog neblagovremenog obavještavanja. Time se, kako su kazali, izgubilo vrijeme potrebno za izjašnjavanje o prigovoru i odgovoru Centralnoj izbornoj komisiji. Opovrgavajući takve izjave, sekretar Općinskog vijeća Ismet Kapić je istakao kako je ovaj akt na vrijeme dostavljen predsjednicima klubova parlamentarnih grupa u Općinskom vijeću Cazin. Nakon duže rasprave, a na zahtjev kluba SDA, data je pauza za usaglašavanje stavova klubova vijećnika po pitanju dnevnog reda sjednice. Međutim, ni rasprava ni pauza nisu urodili plodom. Predsjednik kluba vijećnika SDA Ređo Stranjac iznio je prijedlog klubova SDA, SDP-a i nezavisnih vijećnika da se u dnevni red uvrsti tačka imenovanje Općinske izborne komisije. Prijedlog je podržalo 13 vijećnika, 10 je bilo protiv, a 5 suzdržanih. Međutim, nije prošao ni prijedlog predsjedavajućeg Hozanovića izjašnjavanje Općinskog vijeća na prigovor klubova 3 parlamentarne stranke. Za njega je glasalo 14 vijećnika, a 13 je bilo suzdržanih. Tako je sjednica vraćena na početak i pristupilo se čitanju amandmana na prijedlog statuta općine Cazin. U samom uvodu predsjedavajući Hozanović je naglasio da se radi o najvišem zakonskom aktu koji može donijeti Općinsko vijeće, te da se usvaja sa 2/3 većinom. Iznošenju amandmana prvi je pristupio SDP. 7 amandmana na prijedlog statuta općine ispred SDP-a pročitao je Hakija Samardžić. 8 amandmana uložila je Demokratska narodna zajednica, a na polovici njihovog iznošenja čak 12 vijećnika je izišlo iz sale tokom rasprave o prijedlogu najvišeg zakonskog akta koji oni mogu donijeti. To je dovelo do nedostatka kvoruma za rad sjednice, pa je vijećnik Mustafa Ćoralić ispred SDP-a zatražio pauzu. U nastavku sjednice, vijećnik Sead Vukalić pročitao je 14 amandmana stranke Demokratske akcije. Vijećnica Senija Hodžić pročitala je jedan amandman koji ulaže klub nezavisnih vijećnika, a u momentu pripreme izvještaja trajala je diskusija Mirsada Topčagića, vijećnika ASDA. Da je širenje bruceloze na području Unsko-Sanskog kantona i više nego alarmantno, dokazuje podatak da je od 13.500 pregledanih ovaca u periodu od 1. januara do 21. aprila na ovu bolest bilo pozitivno više od 700 uzoraka. Stanje je i dalje najalarmantnije na području općine Cazin, gdje je od ispitanih uzoraka na brucelozu pozitivno skoro pola. Kašnjenje provedbe programa mjera vlade Federacije Bosne i Hercegovine među ostalim usporilo je i aktivnosti suzbijanja bruceloze na području Unsko-Sanskog kantona. Najveći problem je, kako se navodi, nekontrolirano kretanje stada, a kako sredstva vlada još uvijek nisu operativna, stanje dodatno pogoršava nedostatak sredstava za eutanaziju zaraženih životinja. U ovogodišnjem budžetu Unsko-Sanskog kantona planirano je 600.000 konvertibilnih maraka u grantu za veterinarstvo, što, kako smatraju u kantonalnoj upravi civilne zaštite, nije dovoljno za nadoknadu štete vlasnicima uginulih životinja, troškove neškodljivog uklanjanja reaktno i zdravstvenu zaštitu životinja.
U periodu od 1. januara do 22. aprila na području našeg kantona je izvršen pregled 13.422 uzorka životinja, od kojih je na brucelozu pozitivno 728. Od toga su čak 342 zaražena uzorka evidentirana na području općine Cazin, u kojoj je pregled izvršen nad 2568 grla. Ono što u nadležnim službama općine Cazin posebno smatraju zabrinjavajućim je da se u prva 4 mjeseca ove godine bruceloza proširila na skoro sve cazinske mjesne zajednice. Kako je u svim stadijima u kojima je prošle godine otkrivena bruceloza neophodno izvršiti ponovljenu dijagnostiku u roku od 6 do 12 mjeseci, sredstva za rubne općine sa manjim BH entitetom općine Sanski Most i Ključ bit će obezbijeđena sa federalnog nivoa. Što se tiče ostalih općina, u kantonalnoj upravi civilne zaštite ističu da sredstva koja su planirana u budžetu za ovu godinu, unatoč tvrdnjama kantonalnog ministarstva poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva, nisu dovoljna za ponovnu dijagnostiku ovaca i koza na brucelozu u preostalim općinama u kojima je potrebno izvršiti dijagnostiku 44.592 životinje. S obzirom da je naša općina najugroženija u kantonu kada se radi o broju oboljelih životinja, a da je uskraćivanje pomoći sa viših nivoa unatoč zakonu i dalje prisutno, općina Cazin je putem štaba civilne zaštite interventno djelovala iznosom od 15.800 konvertibilnih maraka kako bi se problem barem djelomično riješio. Kako se radi o situaciji koja graniči sa epizotijom, svi nadležni organi naše općine su zauzeli stav da se situacija po svaku cijenu i dalje nastavi rješavati vlastitim sredstvima, te da se naknadno u krajnjoj liniji i putem suda traži nadoknada za usluge koje će vršiti cazinska javna preduzeća i ustanove. U međuvremenu, dok na kantonalnom nivou ističu da sredstva nema dovoljno jer jednostavno nisu predviđena ovogodišnjim budžetom, iz općine Cazin traže hitnu reorganizaciju budžetskih kodova kako bi se spriječilo da problem zaraze eskalira do razmjera koje će kasnije biti teško zaustaviti. Ono što je, kako smatraju u našoj općini, ključna greška u djelovanju vlade kantona jeste neodređivanje kantonalne lokacije za stočno groblje za eutanizirane životinje, iako je to bila zakonska obaveza. Kao dobar primjer djelovanja u ovakvim situacijama u općini ističu primjer Tuzlanskog kantona u kojem se hitnim donošenjem zaključaka problemi rješavaju na isti način kao u uvjetima proglašenja epizotije. 342 zaražena grla u općini Cazin trebala bi biti eutanizirana i zbrinuta u narednih nekoliko dana.